Kapetan Senjski knez Kliški Petar Kružić jedan je od najvećih hrvatskih junaka u protuturskim ratovima. Vojnu službu počeo oko 1513. a 1520. ban Petar Berislavić postavio ga je za kapetana grada Klisa, snažne utvrde na prijevoju između Mosora i Kozjaka. Iste godine Turci su opsjeli Klis, ali ih je Kružić uspješno odbio. Opsade su se ponavljale iz godine u godinu, ali je hrabri Kružić uz pomoć neustrašivih senjskih uskoka uspješno odoljevao svim navalama. No Klis nije imao predaha. Poslije bitke na Mohačkom polju, gdje je Sulejman Veličanstveni razbio ugarsku vojsku i pada Obrovca, počeli su teški dani za opkoljeni grad. Kružić se odrekao dužnosti kapetana Senja i potpuno posvetio obrani Klisa, posljednjeg hrvatskog štita u obrani Dalmacije. Turske su navale bile sve učestalije, pa je u pomoć Klisu pristiglo 3000 njemačkih vojnika i 700 Talijana koje je poslao papa Pavao III. U trenutku kad se već nazirala pobjeda, prepad nove turske vojske uspaničio je papinske i austrijske vojnike koji su prestrašeni nagrnuli prema obali. Kružić je s 200 uskoka pružao žestok otpor deseterostruko brojnijem neprijatelju. U posljednji trenutak zadnji su se branitelji ukrcali na brod koji je pretrpan ljudima i opremom zapeo za pješčano dno. Na blagdan Svetog Grgura 12. ožujka 1537. neustrašivom ratniku Petru Kružiću, koji je punih 15 godina uspješno branio Klis, turski su konjanici odrubili glavu i zadržali je kao ratni trofej. Ugledavši odrubljenu glavu svog vođa bez nade u spas, Klišani su pristali na pogodbu i povukli se u Senj, pa je tvrdi grad sve do 1648. ostao u turskim rukama. Tim nemilim događajem kršćanska je Europa izgubila jednog od svojih najvećih branitelja, proslavljenog hrvatskog junaka Petra Kružića.